Zadru se tijekom ožujka održao proljetni kolegij studija o mladima i za mlade pod radnim nazivom Youth Participation and Youth Studies International Practice. Kolegij je vodio profesor studija o mladima za mlade Ross Rahold Taylor sa sveučilišta u Minnesota, s kojim mreža mladih surađuje od 2009. godine. Kolegiju je prisustvovalo 15 sudionika iz različitih organizacija mladih i za mlade iz cijele Hrvatske. Više o studiju saznali smo od Emine Bužinkić, voditeljice studija o mladima za mlade. Prije svega, studije o mladima za mlade su neformalni obrazovni program Mreže mladih Hrvatske koji provodimo od 2009. godine uz potporu Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, Grada Zagreba, Vladinog ureda za ljudska prava, Američke ambasade, zapravo donacija građana, provodimo ovaj obrazovni program. Dakle, sada već ćemo ići u treću godinu. Do sada smo održali dvije studijske godine. Sam program sastoji se od dva dijela. Jedan se tiče edukacijskih modula na kojima dosta radimo i u samoj pripremi i izvedbi. A tu je još jedan drugi dio, to je praktični rad polaznika i polaznica koji se bave istraživačkim i analitičkim radom u svojim zajednicama. Jednako tako bave se i zagovaračkim aktivnostima. Cijeli studij koncipirani su kao cjelina u kojoj mladi ljudi uče o temama koje su relevantne za mlade i onda zapravo pokušavaju ono što su naučili primijeniti upravo kroz te svoje istraživačke i zagovaračke akcije. Studiji se provode kroz edukacijske module čije su teme političko, odnosno građansko obrazovanje, odnosno možemo reći i obrazovanje mladih za ljudska prava i demokratsko građanstvo, odnosno građanski aktivizam. Jedna od tema na koju smo dosta fokusirani jest rad s mladima u zajednici ili što bi se reklo youth work, gdje nam je naglasak na kompetencije onih koji rade sa mladima, a jednako tako i poticanje usvajanja i primjene vještina mladih u zajednici. Vještina koje se tiču komunikacije, suradnje i konkretne primjene njihovih ideja, koje naravno nekako stvaraju i pozitivnu društvenu promjenu. Osim toga, tu su i teme kao što je sudjelovanje mladih u procesima donošenja odluka i javno zagovaranje. To je zapravo modul u kojemu sve ono što smo negdje prije čuli kroz teoriju i proradili kroz neki set edukacijskih metoda koje jesu praktičnije naravi, gdje oni zapravo konkretiziraju stvari, formuliraju svoje ideje i uče artikulirati i zagovarati upravo te ideje u svojim zajednicama. Radi se dakle o obliku participativnog iskustvenog učenja koji ne samo da je fokusiran na znanja kao što je većina nastavnog sadržaja kod nas fokusirana, nego je upravo fokusirana i na metodiku koja je dakle metodika participativnog učenja, ali i na suradnju sa organizacijama civilnog društva i lokalnom zajednicom. Profesor Ross Rahold Taylor nam je objasnio osnovnu razliku između Europe i Sjedinjenih Američkih Država po pitanju studija o mladima za mlade, a iz perspektive svog međunarodnog iskustva. I think the primary difference in a lot of ways is that in the... Mislim da glavna razlika ide u nekoliko pravaca. A to je da u Sjevernoj Irskoj i Nizozemskoj više primjenjuju holistički pristup koji je usmjeren na cijelu osobu. Najčešće je to neformalan način planiranja i programa rada. To uključuje puno više razgovora s mladima o tome što i na koji način oni žele. U Sjedinjenim Američkim Državama mi imamo puno snažnije oslanjanje na koncept koji se naziva pozitivan razvoj mladih, što s vremenom znači više programa se kreira za mlade koji će proizvesti neke rezultate, koje opet odrasli smatraju vrijednima. Često je to bez previše razgovora s mladima.
Iako se u zadnje vrijeme i to mijenja, pojavljuju se i neke nove teorije o razvoju mladih koje zaista osnažuju konverzaciju, interakciju i suradnju s mladima. Ja mislim da su osnovne postavke našeg rada u Sjedinjenim Američkim Državama temeljene na psihološkom okviru u korijenu, a Europa, posebice Sjeverna Irska i Nizozemska, naglasak daju na obrazovnom okviru. U 2010. mreža Mladih Hrvatske je pokrenula studij o mladima za mlade ovdje u Republici Hrvatskoj kao neformalan program. Kako je vaše mišljenje o tome i mislite li vi da je on koristan? Za sad imam samo 4 dana iskustva ovdje i u ovom trenutku, ali što sam vidio to je da je zaista odličan program. Mislim da je to i fantastična prilika koja se nudi i otvara prostor za razmišljanja o takozvanim teškim temama. Ono što mi se najviše svidjelo kod ljudi s kojima sam razgovarao, a koji su uključeni u ovaj program, oni preuzimaju informacije i zaista žele učiniti nešto drugačije na mjestima gdje rade. Mislim da je ta kombinacija veoma jedinstvena u svijetu i vrlo vrijedna, u smislu da imate prostora, kad si došao raditi na specifičnom problemu i razmišljati o njemu, za dobiti podršku za primjenu novih naučenih stvari i zatim otići i primijeniti to. Zaista mi je drago da ta filozofija i model vidim da zaživljuju unutar studija o mladima za mlade u Hrvatskoj i to je izvrsno. Naš novinar je razgovarao s Antonijom Krajina, jednom od sudionica studija o mladima za mlade. Dakle, baviš se već youth workom i radom s mladima, no. Pa možeš li mi reći zašto si se odlučila prijaviti na studij o mladima za mlade? Pa, u principu, zato što s obzirom na vaše ciljeve, na vaše iskustvo kao mreže Mladih Hrvatske, svidio mi se fokus koji oni stavljaju na rad s mladima, važnost koju tome pridaju. Vidjela sam modul od prošle godine. Svidio mi se sadržaj i ove godine i jednostavno sam smatrala da će mi koristiti u mom budućem radu u udruzi. Ok, a možeš mi reći koja si znanja i vještine stekla tijekom studija? Pa ovako, ono što mi se zapravo svidjelo je jedno područje, ja sam profesorica, pa nisam imala neka specifična znanja s kojima se recimo susrećemo u radu kao nevladina organizacija. To mi se svidjelo, znači što sam mogla razmijeniti iskustva s ljudima, saznati neke konkretne informacije baš o radu nevladinih organizacija. Svidjelo mi se to što u principu sam po prvi put doista se dotakla teme obrazovanja za demokratsko građanstvo, što sam saznala više o tome sa različitih aspekata, ne samo teoretski nego i iskustveno, jer ste ponudili različiti tip predavača, znači i ljudi koji se bave teorijom, ali i ljudi koji su u tom znači, praktično. Koja je još vrijednost ovog programa, odnosno što si još stekla osim tih nekih znanja i vještina koje si ovdje dobila? Pa ono što mi je zapravo omogućilo je da se povežem s ljudima s kojima vjerovatno inače ne bi mogla u ovolikom intenzitetu, odnosno u ovakvom intenzitetu, zato što je studiji su okupili nas recimo 15 do 20 mladih koji se svi bavimo s istim poslom, ali ne u svim aspektima istim. Znači svi radimo s mladima, ali ne na isti način. I to mi je zapravo možda i najvrijednije iskustvo, zato što sam dobila uvid u njihov rad. Znači način na koji se oni bave mladima u svojim organizacijama.